Očekuje nas rijetka pojava na nebu u toku decembra. Ova tri znaka očekuju veliki izazovi. Velika konjunkcija je rijedak i poseban astrološki događaj koji se događa jednom u 20 godina. Podrazumijeva se susret Jupitera i Saturna u jednom horoskopskom znaku. Tokom proteklih 200 godina velika konjunkcija se gotovo uvijek ponavljala u zemljanim znakovima, ali sada, 21. decembra, Jupiter i Saturn će se poravnjati u znaku Vodolije. Ovaj događaj je toliko rijedak da se prethodni put dogodio još u srednjem vijeku prije 800 godina. Energija Vodolije je revolucionarna i unosi pravu pometnju. Fokusira se na zajedničko dobro i zato su mogući pojedinačni lomovi. U ovakvoj konstelaciji najveću krizu u svojim svjetovima osjetit će Ovan, Bik i Vaga. Ovan. Mnogi ovnovi bi mogli biti na gubitku, pa se savjetuje da izmirite vaše dugove. Ovaj mjesec se ne preporučuje da započinjete ništa novo u poslu. Vaš vladar Mars će biti negativno aspektovan sa Plutonom, pa se ne preporučuje da radite neke stvari nasilu ili agresivno. Budite strpljivi da se stvari slože. Emotivno mogu se događati velike odluke kod zauzetih ovnova. Može nastupiti kriza i nerazumijevanje od strane partnera. Pojedini problemi nastaju zbog djece, dok pojedini i zbog novca. Ipak imate podršku od prijatelja i roditelja. Možda bi vam odgovaralo i bilo učinkovito da sami razmislite bez savjeta drugih osoba. Slobodni ovnovi imaju priliku da upoznaju zrelu osobu, pa ne odlučujte ishitreno, već se dublje upoznajte. Kada je zdravlje u pitanju, sve je u najboljem redu, ipak budite aktivni i trenirajte. Bik. Nervoza postiže vrhunac u ovom mjesecu. Ipak razmislite i sačuvajte postojeći posao bez obzira na to što mislite da malo zarađujete. Pokušajte biti smireni i ljubazni prema poslovnim partnerima i šefovima. Emotivna situacija se dosta iskomplikovala jer ste odlagali probleme pa se svašta nakupilo. Pojedini bikovi mogu otkriti nevjeru ili da se partner distancirao i odaljio od njih. Svakako, iskren razgovor može biti učinkovit, pa bi trebali razriješiti sve nedoumice. Pojedinim bikovima se otvaraju neke novi emotivni događaji. Slobodnima pristoji lijepo poznanstvo, pa ipak se bolje upoznajte prije ulaska u vezu. Kada je zdravlje u pitanju, više se odmarajte, idite na masaže koje su za vas ljekovite. Vaga. Vama su u prvom dijelu mjeseca moguće komplikacije na poslu gdje možete doživjeti stres. Neke greške su se potkrale zbog vašeg suvišnog opuštanja. Potrebno je da se naživcirate i burno reagujete. Budite mirni i ne ulazite u konflikte. Pojedine vage mogu dobiti novac iz više izvora, pa im to neće pričinjavati problem. Ovog mjeseca može doći do razlaza u brakovima ili u vezi. Ako ste bili nezadovoljni duži period, iznesite sva svoja nezadovoljstva prema prijateljima i prema partneru, pa ko ostane uz vas, bit će pravo čudo. Mnogi konflikti i netolerantnost će biti izražena. Vi ovog mjeseca birate šta hoćete i koga hoćete, a hrabrost je vrlo silovita i agresivna. Slobodne vage imaju mogućnost za ulazak u vezu sa osobom preko posla ili poznanstva na rekreaciji. Kada je zdravlje u pitanju, čuvajte kožu, moguće su alergijske reakcije. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.